Simbolično na dan ulaska Hrvatske u Evropsku uniju općina Ivankovo obilježila svoj dan. Prilika je bila ovo za položiti račune mještanima i pokazati što se unazad godinu dana učinilo na razini općine. Sportskim, kulturnim, zabavnim i drugim događanjima dan općine obilježili i mještani Vođinaca. Udruga voćara i povrtlara Plod iz općine Vrbanja po treći put organizirala dan polja lubenice. Konačan cilj brendirati soljansku lubenicu. Treću godinu za redom vukovarski umirovljenici dobili mogućnost odlaska na jednodnevni izlet u Toplice i ovoga puta izabran po njihovoj želji Bizovac. Prema procjenama turističkih djelatnika, više od 100.000 posjetitelja ovih dana stići će u Đakovo, sve spremno za središnji dio 52. Đakovačkih vezova. Hrvatska nogometna reprezentacija nastavlja s dobrim igrama i odličnim rezultatima na svjetskom prvenstvu u Rusiji. Pali su Danci, idemo na Ruse. Dobro vam večer, poštovani gledatelji, počinje Dnevnik. Na dan ulaska Hrvatske u Evropsku uniju općina Ivankovo obilježila je svoj dan. Bila je ovo prilika za položiti račune mještanima i pokazati što se na razini općine odradilo u proteklih godinu dana. Ohrabrujući je podatak da je općina Ivankovo u tom razdoblju realizirala projekte financirane iz evropskih fondova u vrijednosti 12 milijuna kuna. U bogatom programu obilježavanja dana općine Ivankovo prije središnjeg događaja okupili su se branitelji općine kako bi obilježili svoj dan. Iako su prošla 2,5 desetljeća od Domovinskog rata, Ivankovčani i dalje pamte trenutke okupljanja i obrane sela i domovine. U prvom periodu bilo oko 105 branitelja koji su iskazivali jedno zajedništvo i koji su sa visokim moralom ušli u obranu svojih domova i Hrvatske. Bili su ovi branitelji na prvim crtama obrane, tamo gdje je bilo najteže, Vinkovci, Bogdanovci i Vukovar, a sudjelovali su i na drugim ratištima diljem Hrvatske. Poginulo je 26 pripadnika Zbora narodne garde, a jedan branitelj još uvijek se vodi kao nestali. Njima na čast i hvalu održan je 19. memorijalni turnir. Memorijalni turnir ove godine općina je u potpunosti podržala. Program je uključen u projekat Ljeto u općini Ivankovo. Kao što vidite, održat će se turnir između udruga građana sa područja općine Ivankovo, dvije discipline, mali nogomet i streljaštvo. Osim sportskog dijela programa, u program Ljeto u općini Ivankovo upisano je bilo i održavanje svečane sjednice općinskog vijeća i kulturno-umjetnički program. Svečanost je održana na sportsko-rekreacijskom centru Grac, inače dijeliću terena od zacrtanog budućeg velebnog projekta vrijednog 46 milijuna kuna. Ono što je najvažnije čime smo se vodili u ovoj protekloj godini je prije svega obitelji mladi, gdje smo donijeli niz mjera i pomogli naše mlade obitelji i naše stanovništvo, ono prije svega učenike, studente i školsku djecu. Od krucijalnih stvari, a to je prije svega da smo donijeli ovih dana novu strategiju upravljanja industrijskom zonom, gospodarskom zonom, koja će vjerojatno doprinijeti i razvoju općine, zapošljavanju i vjerujem stvaranju novih uvjeta da mladi ljudi ovdje ostanu. Simbolično je ova općina obilježila svoj dan na 5. godišnjicu ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Pohvalilo se općinsko vodstvo kako je u godinu dana iz EU fondova realizirano projekata u vrijednosti 12 milijuna kuna. Ono što je vrlo važno, da u ovom trenutku smo kandidirali projekte prema Europskoj uniji vrijednosti 12,9 milijuna kuna i ja očekujem do kraja godine da će se dobar dio toga i realizirati. U nastavku će se raditi na izgradnji infrastrukture u sva tri naselja ove općine, Ivankovu, Retkovcima i Prkovcima, dovesti do kraja već započete rekonstrukcije društvenih domova i domova kulture, baš poput onog u Retkovcima, kada će unutar ovih zidova niknuti novo kazalište. Dan općine sportskim, kulturnim i drugim događanjima obilježili su i mještani Vođinaca. Na radost ljubitelja sporta održane su nogometna utakmica i demonstracija borilačkih vještina tekvando kluba Sokol. Brojnu publiku privukli su i kulturno-tradicijski te zabavni sadržaj, 22. igre na Bedenku te koncert Mate Bulića. Ni ovaj dan općine nije protekao bez natjecanja u kuhanju čobanca, dok je središnji dio programa bila svečana sjednica općinskog vijeća. U jednoj prigoda da se rezimira učinjeno i najave planovi za budućnost.
Ovdje podno spomenika u središtu sela odana je počast poginulim, ubijenim i nestalim Vođinčanima koji su položili živote na oltar domovine. Molili su njihovi sumještani za njihove duše. 7 branitelja je poginulo za vrijeme rata iz općine Vođinci. Vođinci danas, na izgled, lijepo mjesto, ugodno za život. I općinari će vam to potvrditi navodeći sve što su napravili da bi omogućili kvalitetniji život svih stanovnika. Svaki natječaj se javljamo, pokušavamo, trudimo se. Naša pročelnica u suradnji sa načelnikom, s općinskom vijećem maksimalno davaju se od sebe da se izvuku sva moguća sredstva. Obnovili smo energetski dječji vrtić, ishodili smo uspješno 2-3 projekta od Ministarstva regionalnog razvoja, Ministarstva demografije. Novcem koji su im osigurali odobreni projekti dogradit će se dječje igralište, za što će se utrošiti 150.000 kuna. Drugi 200.000 kuna za izgradnju DVD-a. Ministarstvo demografije prošli smo na projektnoj dokumentaciji za izgradnju predškolske ustanove i opremanje dječjeg vrtića. Jedan veliki dio mi sami financiramo, recimo izgradnja nerazvrstanih cesta, asfaltiranje nogometnog igrališta. Sve je to preko potrebno ovoj općini koja se bori s odlaskom stanovništva i čije vodstvo nastoji taj, nažalost, sve prisutni hrvatski problem na sve načine ublažiti. Borimo se s tim, to je jako teško. Planiramo, pomažemo svim, pogotovo mladima, da ostanu tu, da sufinanciramo. Krenut ćemo sa sufinanciranjem udžbenika i bilježnica. Digli smo za novorođenča sa 2000 kuna, 3000 kuna, treće dijete 4000 kuna, 5-7. Pomažemo učenike koji idu na natjecanja, sufinanciramo im prijevoz, sufinanciramo autobus za sve srednjoškolce. Nisu, kako ističe načelnik, zaboravljene ni osobe treće životne dobi kojima financiraju odlazak u toplice koje su im iz zdravstvenih razloga prijeko potrebne. Tu su i udruge koje također dobiju dio proračunskog kolača. A sve to je moguće jer se proračun, kako je naglašeno, puni planiranom dinamikom. Pa dobro je sad. Od nove godine kako je krenula drugačija izračun porezne reforme, to nam je sad dosta bolje nego prijašnjih godina. Općina odlično funkcionira, plaćamo avansno sve, tako da stvarno kod nas nije problem. I rad općinskog vijeća je vrlo konstruktivan, pa je samim time predsjednik iznimno zadovoljan. Kod nas vijeće funkcionira odlično, tako je funkcioniralo i prošli mandat, funkcionira i dan danas u suradnji sa HDZ-om, imamo većinu, iako i ostale stranke, Hrvatska stranka prava, čak i SDP podržava sve naše projekte i naše prijedloge i naše sve neke vizije za budućnost. Članovi vijeća mahom su mladi ljudi, što Cvitković drži kao prednost. Što je odlično, svi imaju svoje vizije, svoje prijedloge, što mi razmotrimo, usvojimo, bez obzira iz koje stranke. Uglavnom, svi zajedno gledamo za neki prosperitet i budućnost ove općine Vođinci. Koja je po zadnjem popisu stanovništva brojala 1957 stanovnika. Danas je negdje oko 300 stanovnika manje, no to je problem širih razmjera kojega Vođinčani, kao uostalom i drugi, ne mogu sami riješiti. Ono što je bitno jest da se dobro surađuje na svim razinama i da se nastoji odraditi sve ono što je prijeko potrebno jednoj sredini kao što je i ova Vođinačka. Udruga Plod iz općine Vrbanja po treći puta organizirala je Dan polja lubenice. Konačan cilj im je brendirati soljansku lubenicu, a na tom putu prepreke im stvaraju uvoz i nelojalna konkurencija. Više u priči Soljana. Teško im je odoljeti. Sočne i slatke vrhunske kvalitete uzgojene su na slavonskim poljima. Unatoč svim prednostima, vrhunska kvaliteta domaćih lubenica teško se probija do krajnjeg potrošača. Svi odreda proizvođači upozoravaju kako ih uvozni lobi i nelojalna konkurencija uništavaju. Pogotovo uvoz lubenica kada dođu naše. U ovom slučaju, evo, ove godine uvoz lubenica, imamo informacije, 21.6. uvoz albanske lubenice kad je već naša prispjela. I sada naša nikom ne treba, cijena ide dole. I to je najveći problem. Susrećemo se najvećim problemima današnjice je taj uvoz, prekomjeran uvoz robe iz drugih zemalja, a naša roba kad prestigne, svi se kapaciteti skladišni popune i naša roba nema prolaz.
Ključ rješenja vide soljanski proizvođači u zaštiti domaće proizvodnje i uvođenja obveze trgovcima da na policama i u skladištima moraju imati i određeni postotak proizvoda domaćeg podrijetla, kao što su najavile ili su već napravile i neke druge članice Europske unije. U protivnom, i oni koji još nisu, mogli bi odustati od proizvodnje. Ako se moglo intervenirati u cestarine, podizanje cestarina, da se na nekakav način zaštiti i domaćeg proizvođača, da on na policama da bude više naše robe, preko 50%. I da se malo regulira taj uvoz, da tu imaju veće kontrole. S ciljem rješavanja svih ovih problema, na inicijativu županijske tvrtke Agroklaster osnovan je i klaster proizvođača lubenica. Osnivači su uz Agroklaster županiju i općinu Vrbanja i 20 obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava koji se bave uzgojem lubenice na području županije. Cilj nam je da naše proizvode nudimo i po moru, po restoranima, po vrtićima, školama, po svim ustanovama. To nam je zapravo cilj da sve domaće proizvode plasiramo po Hrvatskoj. Naravno, ne bi bilo loše da se i proširimo. Na nama je sad pomoći njihovu organizaciju, omogući recimo stjecanje Global Gapa da uđu u velike trgovačke lance, neke ključne točke možda koje imaju u sjemenarstvu ili neke probleme rješavati u smislu dostave, koncentrirane ponude. Dakle, imamo priliku pomoći ih, najvažnije da se oni sad organiziraju da steknu status poljoprivrednog gospodarstva. Dakle, ne da su udruga, nego da prerastu u više organizacijskih oblika, ali uvjeren sam da to znaju i mogu, zato što već rade neke druge proizvodnje. Sposobni su to ljudi, to su vrijedni ljudi koji to hoće raditi. Proizvođači ovog slatkog ploda, unatoč svim teškoćama, ne odustaju. Žele uspjeti u brendiranju slatke soljanske lubenice, čija proizvodnja ne bi smjela ostaviti gorak okus proizvođačima. Ovo je idealan dan i prilika da promoviramo našu slavonsku lubenicu, soljansku, domaću, koja je izuzetne kvalitete, imamo i dovoljne količine, kontinuitet, kvaliteta, sve ono što je bitno za jednu takvu proizvodnju. Naučili smo raditi i patice i samo gledamo da napravimo što bolje, a na zaradu zadnjih godina zarada je zadnja stvar. Meni je osobno želja da uspijemo, da mi mladi ostanemo na selu koji hoćemo, koji želimo raditi, da možemo ostati da imamo posla. Treću godinu za redom vukovarski umirovljenici dobili su mogućnost odlaska na jednodnevni izlet u Toplice. I ovoga puta je po njihovoj želji izabran Bizovac, a posjetit će ga ukupno 2000 umirovljenika. Za tu aktivnost iz gradskog proračuna izdvojeno je 100.000 kuna. Ovaj projekt, koji je ujedno mogućnost više vukovarskim umirovljenicima, gradska vlast pokrenula je prije 3 godine, kada je vukovarski bazen još samo bio želja mnogih. Kada su naprosto Bizovac i Bizovačke Toplice se nametale kao najpogodnije mjesto u smislu prije svega sadržaja koje nudi našim umirovljenicima, iako nije najpovoljnije u smislu blizine. Ali evo, i nekako smo u tim vremenima očekivali i nadali se našem bazenu. U međuvremenu se situacija promijenila. Bazen je otvoren prije nešto više od godinu dana, no želja umirovljenika ostala ista. Uz neizostavno druženje brinuće o svom zdravlju. Vrlo su zainteresirani za ljekovitu vodu Bizovca, naročito za mineralne bazene u kojima se svi oni, da ne kažem, po pola sata kvase, pa onda malo van, pa onda opet ulaze, pa kvase, jer to im jako dobro dođe u zdravstvenom smislu. Za ponudom, odnosno sadržajem koji nude, ali prije svega sa ipak izvorima ljekovite termalne vode, nude nešto što je našim umirovljenicima potrebno, budući da smo bili i jesmo u situaciji da financijski taj projekt možemo pratiti, odlučili smo se za njega. Omogućen im je besplatan prijevoz za ulaznicu, od 34 kune izdvajaju 10, i to zbog povećanja cijene. Prva 4 autobusa krenut će na jednodnevni izlet 10. srpnja i tako svakoga utorka kroz 3 ljetna mjeseca njih 200-tinjak u grupi posjećivača Bizovačke Toplice. Ljudi su vrlo zainteresirani, vrlo su zadovoljni i ja vjerujem da će i ove godine biti odziv u punom broju kao i lane. Upisi su započeli, a obaviti ih možete u prostorijama u Vili Fatmi u ulici 204. Vukovarske brigade svakim danom od 9 do 12 sati. Potrebno je donijeti osobnu iskaznicu i odrezak od mirovine. A uz plivalište Vukovar i Vukovarsku adu, na kojima tradicionalno provode ljeto s obzirom na niske mirovine koje mnogi imaju, ovo je prilika koja se ne propušta.
drugi festival vučedolske kulture održan u povodu treće obljetnice otvorenja Muzeja vučedolske kulture privukao je i ove godine brojne posjetitelje koji su uživali u bogatom programu. Mogli su pogledati izložbu Odgovor Jobu, doznati što sve sadržava dječji vodič i dnevnik malog arheologa Dolkine priče, ali i čuti predavanje na temu pivo o nerazjedljivosti, fermentacija i civilizacija. Održane su i zanimljive radionice. U protekle tri godine, kako istaknuto, odrađene su brojne aktivnosti u muzeju od arheoloških istraživanja do izložbenih projekata, a posebnu pozornost posvetili su najmlađima. Muzej je u tri godine posjetilo čak 190 tisuća posjetitelja. S realizacijom projekta Arheološki park u muzeju su uvjereni da će posjetiteljima osigurati niz novih sadržaja poput zvjezdarnice, restorana, zoološkog vrta, ali i radionice starih zanata. Rad muzeja ocjenjuju prvenstveno naši posjetitelji. Do sada ih je bilo oko 190 tisuća. Mi smo proveli tri arheološke kampanje u tome razdoblju, čitav niz izložbi. 3000 djece je prošlo kroz naše radionice. Brojna suradnja sa drugim muzejima, kulturnim institucijama, izložbeni projekti i ono što je najvažnije, pripremamo se za veliki projekt realizacije arheološkog parka Vučedol. U Vukovaru je održana i 11. središnja manifestacija Ukrajinaca Republike Hrvatske Dani ukrajinske kulture. Na trodnevnoj manifestaciji održen je niz događanja, a u središnjem dijelu programa upriličenom u Hrvatskom domu nastupilo je 12 ukrajinskih udruga iz Hrvatske, Srbije, Bosne i Hercegovine te matične zemlje Ukrajine. Organizaciju ovoga događaja potpisali su Ukrajinska zajednica u Republici Hrvatskoj i Ukrajinsko kulturno-prosvjetno društvo Ivan Franko iz Vukovara. Dani ukrajinske kulture svake se godine održavaju u drugom hrvatskom gradu, a ove godine čast je pripala gradu Vukovaru. Mi smo nastojali, s obzirom na kadrovske mogućnosti i sredstva koje su nam osigurali grad Vukovar i Savjet za nacionalne manjine Republike Hrvatske uz potporu Vukovarsko-srijemske županije, nastojati u ta tri dana pokazati sve ono što ukrajinska zajednica kao krovna udruga i 10 njenih članica sa preko 800 fizičkih članova rade na njegovanju, promicanju i očuvanju ukrajinskog jezika, pisma, izdavaštva, informiranja, pjesme, glazbe, ukrajinske narodne kuhinje i svega ono što čini jedan narod. Ja sam im poručio da jednostavno oni moraju da se malo više angažuju i da pokušamo svi zajedno da iskoristimo to naše bogatstvo nacionalnih manjina u Vukovarsko-srijemskoj županiji na neki način da dobijemo što više sredstava iz fondova Europske unije preko granične suradnje i svih fondova koji su naravno na raspolaganju. Grad Vukovar ostvari izvrsnu suradnju sa svim manjinskim zajednicama koje djeluju na području grada Vukovara, pa tako evo i sa ukrajinskom manjinom. Večeras smo svjedočili jednom prekrasnom programu, jednom prekrasnoj izvedbi, prekrasnim nošnjama, bojama. Vjerujem evo da će se ova suradnja koju imamo sa manjinskom zajednicom, u ovom slučaju ukrajinskom, nastaviti. Prema procjenama turističkih djelatnika, više od 100 tisuća posjetitelja ovih dana stići će u Đakovo. Sve spremno za središnji dio 52. đakovačkih vezova, svečano otvaranje i nastupe folklornih skupine kao najvažnijih, svečana povorka u ulicama grada te ceremonija zatvaranja manifestacije pod nazivom Slavonijo zemljo plemenita s bogatim glazbenim programom i izborom za najbolje nošeno narodno ruho. Glasnice i tamburice u srcu Slavonije se polako zagrijavaju, jer pred Đakovčanima je za njih najljepše razdoblje u godini – Đakovački vezovi. Kultura, baština, folklor, tradicija, te naravno i mnoštvo edukativnih sadržaja kako za mlađe, ali tako naravno i za sve sudionike vezova. Ovogodišnji Đakovački vezovi, za razliku od prijašnjih, imaju kraći format, trajat će 18 dana. Na način da smo izostavili ono što je to, mogu reći, godinama se možda nakupilo na vezu, a nema previše veze sa samom tradicijom, kulturom, baštinom, tako da smo pokušali izvući ono najbogatije i najkvalitetnije iz programa dosadašnjih vezova i dati dodatan naglasak na to.
Popratnim programom vezovi su počeli sredinom lipnja, a sve bliži je središnji trodnevni dio vezova koji počinje u petak. Središnji su događaj svečano otvaranje, nastupi folklornih skupina i kao najvažniji svečana povorka ulicama grada te ceremonija zatvaranja manifestacije pod nazivom Slavonijo zemljo plemenita. S bogatim glazbenim programom i izborom za najbolje nošeno narodno ruho. Uz katedralu i državnu ergelu, vezovi su svakako jedan od najvažnijih turističkih aduta grada Đakova. I ove godine očekuje se oko 7000 sudionika, a velika brojka posjetitelja iz godine u godinu potvrđuje značaj manifestacije. Mnoštvo ljudi slije se u grad, prema procjenama policijske uprave, nekakvih 100.000 ljudi prodefilira Đakovom za vrijeme đakovačkih vezova, jednako tako očekujemo i ove godine. Smještani kapaciteti su u Đakovu odavno popunjeni, traži se krevet više, ne samo u Đakovu, već i u okolnim gradovima. Svih ovih dana mnogo je i pratećih priredbi. Otvaranje raznih izložbi, konjičke priredbe i natjecanja, glazbeni programi, gastrofest, vinske manifestacije. Od ove godine novina je i to da vezovi imaju zemlju partnera, a to je ove godine Ukrajina, koja će tako imati priliku posebno predstaviti svoju kulturu i baštinu. Hrvatska nogometna reprezentacija nastavlja s dobrim igrama i odličnim rezultatima na svjetskom prvenstvu u Rusiji. Sinoć su nakon dodatnog raspucavanja 11 teraca, a nakon što poslije 120 minuta igre pobjednika nije bilo, Vatreni bili bolji od Danske. Junak hrvatske pobjede bio je vratar Daniel Subašić, koji je Dancima obranio čak 3 11 terca. Proboj prema četvrtfinalu svjetske smotre, u kojem Hrvatske nije bilo još od 1998. godine, pratila je cijela Hrvatska. Gradski trgovi bili su puni, ni Vinkovački nije bio iznimka, kao ni pobjednički karusel Vinkovačkim ulicama. Super! Predivno! Dobro, na kraju sve ispalo. Je, odlično, pobijeli smo, hvala Bogu. A sad Rusija. Njih ćemo zgaziti isto. Idemo do finala, naravno, i tamo ubijamo, normalno. Utakmicu koja je gledateljima, kako to Hrvati vole reći, oduzela 10 godina života, u emisiji Niski start kolege Damira Begovića s početkom u 20 sati prokomentirat će i gost emisije bivši hrvatski nogometni reprezentativac Marko Babić. Mi smo stigli do kraja dnevnika. Hvala za pozornost i doviđenja.